Jel može? Evo danas svaki dolazak ovdje pretpostavljam je dodatan sol na ranu. Danas su bila potresna svjedočenja. Kako ste danas i kako gledate na cijeli proces? Pa evo, pošto sami kažete, bilo je jako potresno i ovako, pogotovo što je i moja čerka bila prisutna kao svjedok. Ali evo, svjedočenja su bila, ja mislim, vrlo jasna i ne ostavlja se prostora maltene za kakve manipulacije, tako da se nadam jednom ubrzanom postupku i da konačno dođemo do presude koja bi nas sve zadovoljila, a to je maksimalna kazna. Na prošlom ročištu optuženi se izjasnio da nije kriv, popriličan je bio šok kako za porodicu, tako i za čitavu javnost. Evo to donekle poljuljalo povjerenje u cjelokupan sistem, evo nakon svega, nakon svih činjenica, da li vam je bilo negdje realno da neko može reći da nije kriv nakon svega što smo i vidjeli nešto se učinilo? To što je on se izjasnio da nije kriv, to ide njemu na čast sa izjašnjavanjem, mislim da su tužilaštvo, odnosno sud, nema ništa. Znači to je njegova procjena ili kako već, da li ga je neko na savjetu, kao što sam prvi put rekao, moguće, vrlo moguće. Ne bi znao to da vam kažem, ali to nema veze sa sudom. Ja se nadam i dalje da sud, da će sud odraditi u slučaju jasno svoj posao profesionalno, na osnovu iskaza svjedoka, na osnovu brojnih dokaza. Mislim da se ne ostala nikakva šansa da se da bilo što drugo osim osuđujuće presude i maksimalne kazne. Hvala vam, molim. Hvala, cijelo.